Nekako smo se svi zaželjeli svega ove godine, a naročito sporta i raznih turnirskih natjecanja koja su nam falila. Pa sada kada je epidemiološka slika dobra, dobro dođe da razbudimo svoja uspavana tijela kroz ovakva natjecanja, da se družimo i veselimo baš kao nekada. Evo, baš u Španskom imamo jako dobre komentare i na društvenim stranicama i tako dalje, da se ljudi ovoga zahvaljuju jer su vidjeli ovoga što smo učinili ovih dana, znači ovih tjedana koliko smo uređivali. Također se zahvaljujem ovim putem i Zrinjevcu koji je ovoga bio susretljiv i ovoga pomogao nam je, znači da i u samom čišćenju bilo je tu ovoga veliki radni akcija i farbanje terena, krpanja i tako dalje, tako dalje. Ali velim, evo, isplatio se trud kad vidim ovako mlade ljude da se ovoga bave sportom, to mi čini zadovoljstvo i nadam se da ćemo tako i buduće surađivati, velim, i sa drugim kvartovima i raditi ovakve turnire što više. Ekipa sportskih entuzijasta u obliku braće Šimić, Vlade i Damira pokrenuli su događanja u Španskom sportskom kvartu bez dileme, no i tu su razne epidemije igrališta pretvorila u smeće, okolne travnjake u zarasle ledine, a ovi dečki svojom ludosti su to smeće pretvorili u cvijeće. Dobru komunikaciju imamo sa gradom, prepoznali su, pozdravili su ovoga manifestaciju turnira, dobili smo sve dozvole na vrijeme. Pokrenuli smo, znači, ovaj veliki kvart da se ovoga ljudi okrenu više sportu, tako da vidite ovoga koliko ljudi ima, koliko se bavi, znači i dok je vrijeme turnira i prije i poslije. Danas je ovoga da će biti onda još i više djece raznih uzrasta i da će, znači, ovaj igralište ostaje svima nama za druženje. Već smo rekli da se nije igrao samo nogomet, bilo je nadmetanja u stolnom tenisu. Počalište je bilo aktivno svih ovih tjedan dana koliko je i trajalo druženje u Španskom. Precizne i mirne ruke ovih majstora neumorno su pokušavali dobaciti što bliže pobjedi. A da se malo i našalimo u maniri jednog novinara, svatko tko je bio dio ovog turnira i popio pokoju pivu, mogao je na trenutak vidjeti štrumfove, a ovdje čak i Gargamela. Popio sam 100 piva. A gle, nisam dobio minutu da igram, onda me krenula piva, ne? E, moj prijatelj. Dola, čuješ, a ti si enciklopedija, ti si legenda nogometa. Nisam ja nikakva legenda. Ima puno legenda, ja sam samo Željko Kremić. Sada kada smo upoznali tko je u stvari popularni Gargi, i kako se on u stvari zove, treba reći da je sve proteklo u najboljem redu. Podijeljene su nagrade, pehari, bilo je ića i pića, a svi su rekli o ovom turniru će da se priča. Jako smo zadovoljni, znači odlazimo ljudi i ovoga, imamo dobre ovoga komentare, znači naših susjeda i šire. Tako da smo vrlo zadovoljni, velim, ljudi prepoznaju ovo, znači, kao dobar projekt, znači da smo malo uredili kvart, imamo i ideje za budućnost, jel, se ovisi o koroni i o situaciji kako bude ovoga sa koronom, ali velim, sljedeće godine očekujemo ovoga, da, očekujemo još ovoga neki manifestacija, pojačavanje sa haklom košarke, teniski turnir, znači za žene i muškarce i još ovoga nekih ovoga. I šta kažu, kakav se nogomet igra, koliko se ekipa odazvalo? Imali smo veliki broj ovoga ljudi za boćanje i za stolni tenis, za nogomet je bio mali problem zbog tajminga, iz razloga što je ovoga, što su ekipe već obavezne prema klubovima, znači prve, druge, treće lige, tako da i korona je činila svoje da su nam mnoge ekipe koje su bile ovoga, znači, u turniru morale otkazati zbog samoizolacije i inih razloga. Tako da, ali u svakom slučaju smo uspjeli, znači poanta je bila tada, znači, da potaknemo mlade da se bave sportom, da uljepšamo naše Špansko. Također i za druge kvartove isto imamo akcije, ovoga, imamo u planu ovoga očistiti i uređivati ovoga terene i ovoga također napraviti ovakvu neku manifestaciju. Špansko kao najveće naselje u gradu, a mislim da i u državi, sa 60.000 stanovnika, htjeli smo potaknuti mlade ovoga da se više bave sportom i da se ovoga pokrene, znači, ovaj srce Špansko koji je dosta ovoga bio devastiran, pa smo imali ideju da uredimo malo ovoga teren za nogomet, za stolni tenis. Imali smo dobru podršku i od grada, gradske četvrti, gradskog ureda za sport i mladež, gdje su prepoznali, znači, kvalitetu, odnosno priču koju smo ovoga prenijeli, tako da smo uspjeli to sve ovoga napraviti. Sve je stvar ovoga financija, velim, i ovoga, tako da trudimo se učiniti što možemo. Nadam se da će biti situacija bolja, da ćemo, znači, ovoga moći ovoga osigurati sredstva za uređenje i za ovoga poticanje mlade na sport. To je glavna poanta priče, jel?